Bog si moj, dobrodošli u Recipeci kuhinju i na Recipeci ručak. Mi danas za ručak imamo jedan fini vinski gulaš sa okruglicama od kruha i upravo danas ću vam pokazati kako napraviti fine, fine okruglice od kruha koje se još negdje mogu naći pod nazivom knedle od kruha. Prije nego što vam pokažem kako napraviti knedle, nemojte se zaboraviti pretplatiti na Recipeci YouTube kanal, meni to stvarno jako, jako puno znači, a istisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek bili za vrijeme obavješteni o svim novim Recipeci receptima. Ovako, što se naših okruglica od kruha tiče, treba nam jedan veći luk, treba nam nešto malo pancete, sve ću vam sastojke napisati dolje u opisu videa, a da bi te okruglice bile što bolje, treba nam što stariji kruh. Znači, ovo je fantastičan recept na koji možete iskoristiti baš onaj stari kruh sa kojim ne znate što biste, ako vam je recimo nam to sadilo starog kruha raditi krušne mrvice ili prezle, ovo je pravi recept za vas. Znači, stari kruh, nasjeckati na male kockice, pripremiti si sve, a prije svega ispržiti tu jednu malu glavicu luka i nešto malo pancete ili domaće suhe slanine, nasitno isjeckane. Dok nam se ovaj lukić i panceta tu brže, idemo mi pripremiti kruh za ovo. Znači, kruh nasjeckati na male kockice i odmah sad u startu preliti sve sa kipućim mlijekom kako bi kruh lijepo omekšao. Koja će biti vrsta kruha, naravno, ovisi o tome što imate, koji kruh inače koristite, znači može biti običan bijeli kruh, ma bilo koji kruh. Uglavnom, sad kad smo sve prelili, lagano sve to skupa istisnemo sa jednom žlicom kako bi se što više kruh omekšao i pustimo ga sa strane dok nam se isprži luk do kraja. Ok, luk nam se popržio i sada ćemo ovaj poprženi luk i pancetu dodati k ovome kruhu zajedno sa ovom masnoćom koja se lijepo dobila u stvari od ove pancete koja je pustila tu masnoću. Mogli bismo ove okruglice napraviti i bez ovog prženja, ali sad su puno ukusnije. Sada ćemo dodati i ove ostale sastojke, znači list peršina sitno sjeckan, svježi peršin, ako nemate svježi, bilo bi dobro da je zamrznuti, kao evo, ovaj moj danas. Onda treba nam jedno cijelo jaje. Jaje služi tome da poveže sve sastojke u te naše knedlice. Treba nam nešto malo krušnih mrvica, znači stavimo to. Nećemo odmah staviti svu količinu jer ne znamo u stvari koliko će nam mrvica trebati. I jedna žlica oštrog brašna. Za početak, opet neka nam to bude ovdje sa strane kako bismo uvijek mogli dodati. Sada ovo sve skupa moramo dobro izmiješati da bismo dobili kompaktnu masu. A to ćemo naravno najlakše napraviti rukama. Kada napravimo dobru smjesu za ove naše okruglice, moramo ih naravno narolati, napraviti te okruglice. Nije problem, masa je stvarno fina, podatna za raditi s njom, ništa se ne lijepi previše za ruke. A ako bi vam se slučajno lijepilo za ruke, šta ja znam, ako ste stavili možda malo više mlijeka, ako je smjesa možda malo pregnjecava ispala, ništa za to. Znači, možete imati pokraj tanjur sa krušnim mrvicama i onda se samo malo krušnih mrvica dodate na ruku i lijepo ih zarolate bez ikakvog problema. A inače vam je ovakve stvari uvijek najlakše raditi sa vlažnim rukama. Znači, isto tako, jedan tanjur, jednostavno si namožite dlanove i puno lakše tada ide. Znači, napravimo sve okruglice i za to vrijeme dok ih radimo stavimo vodu kuhati, jer ove okruglice kuhat ćemo naravno u posuljenoj vodi koja mora biti kipuća. Evo ga, voda je zagrela, sada ću je samo malo posoliti. Ne previše, ali opet mora biti soli u vodi da bi okruglice bile ukusnije nakon kuhanja. Isto tako, evo jedan dobar savjet, kada zakuhavate vodu ili za tjesteninu ili evo u ovom slučaju za okruglice, solite je tek na kraju. Zato što natrij iz soli sprječava vrijenje. Mislim, provriče voda, ali će trebati puno duže, tako da evo, uvijek sol na kraju. I sada kada je voda kipuća, jednostavno ove naše okruglice spustimo u nju. I sačekamo da se skuhaju, naravno. Okruglice možete napraviti po svojoj volji one veličine kako vi smatrate da je to u redu. Ja ne volim raditi ove okruglice prevelike jer one mi budu i nezgodne za poslužiti i nekako onako ružno mi to izgleda na tanjuru. Znači, više volim da su okruglice ovako manje, a i tako se puno ljepše i puno brže skuhaju. To je to. Okruglice sada kuhamo tako dugo dok ne isplivaju sve na površinu same od sebe bez miješanja, a kada isplivaju na površinu kuhaju se još dodatnih 7 do 8 minuta. Onda ih vadimo vani, a vidit ćete šta dalje. Znači, moramo se malo srpiti da se skuhaju.
Evo ga, ja mislim da su se ove naše okruglice skuhale. Znači, uzmemo sada jednu šuplju žlicu s kojom ih je najlakše izvaditi iz ove vode u kojoj su se kuhale i to je to. Znači, ove okruglice u biti su prilog uz razna druga jela, naravno da najviše pašu uz jela sa umakom. Odlične su uz vinski gulaš, kako ću ih i ja danas poslužiti. Znači, na vama je da odlučite uz šta ćete napraviti ovaj fini, fini prilog. Znači, ja ih nikad dorado ne obrađujem, nego ih poslužim ovakve. Ako želite, baš možete ih još malo zapeći na malo maslaca ili ulja, ali mislim da stvarno nema potrebe. Okruglice su ovdje, gulaš nam je skoro pa gotov. Mislim da možemo poslužiti naš ručak i uživati u urnebesno finom okusu. Probajte napraviti svoje okruglice od kruha što prije. Pišite mi u komentarima kako vam se svidjelo i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog društvo, vidimo se!